Pozdrav svim posjetiteljima naše web stranice. U ovom aktualu izdvajamo veliki dan hrvatskog sporta. U koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog održala se dodjela nagrada za najuspješnije sportaše i ekipe u 2006. godini. Iako hrvatski taekwondo nije imao svoje predstavnike među nominiranima, na pozornici se pojavila Nataša Vezmar Novak koja je dodijelila nagradu. Naše kamere nisu zabilježile cijeli događaj zbog zabrane snimanja, pa smo zabilježili kratak uvodnik u program. Pogledajte. I to bi bilo sve u ovom aktualu do sljedećeg. Bok!